Dobar večer, 19 je sati i 30 minuta. Vrijeme je za dnevnik televizije Herceg Bosne. Izdvajamo. Na današnji dan prije 30 godina utemeljeno je Hrvatsko vijeće obrane. 30. obljetnica u Mostaru obilježena svetom misom, mimohodom kroz grad i svečanom akademijom. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović u Mostaru odlikovao zaslužne pojedince kao i zborna područja Hrvatskog vijeća obrane. 30 godina HVO-a obilježeno i u Jajcu. Četvrti je dan Mostarskog sajma. Uručena priznanja i zahvalnice najuspješnijim izlagačima. Prije 30 godina na današnji dan utemeljeno je Hrvatsko vijeće obrane. HVO je bio najviše izvršno i upravno tijelo Hrvatske Republike Herceg Bosne, te glavna oružana snaga Hrvata u Bosni i Hercegovini za vrijeme rata. 30. obljetnica utemeljenja u Mostaru je danas svečano obilježena. Program je pratila naša Marlena Knezović. Velika Mostarska katedrala bila je premala za sve okupljene koji su došli pomoliti se i odati počast svim poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima, gdje je služena sveta misa zadušnica. Nakon mise okupljeni su se s ratnim zastavama postrojbi HVO-a u mimohodu uputili prema Trgu hrvatskih velikana. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović i predsjednik HNS-a BiH Dragan Čović te brojna druga izaslanstva iz BiH i Hrvatske položili su vijence i zapalili svijeće. Što je bilo na ovim prostorima prije 30 godina, prisjetio se bivši ministar obrane Herceg Bosne Vlado Šoljić. U ovo vrijeme bilo je burni događaj, jednostavno zvuci aviona i sirena su bili dominantni na svim drugim. To je bila jednostavno, da kažem, jedna priprema za pakao. Ali na sreću, jednom rukovodstvom, ja bih rekao, mudro, uspješno rukovodstvo je predvidjelo situaciju kako treba i motiviralo nas da se samorganiziramo i kasnije pravimo mehanizam obrane koji je se pretvorio, da kažem, opće narodni, da kažem, stroj. Marinko Ćosić iz Busovače imao je 21 godinu kada je uzeo oružje u ruke. Svoju mladost proveo je u Domovinskom ratu. Danas je samohrani otac troje djece. Prestankom rata, potpisivanje Dejtonskog sporazuma, branitelji ne mogu biti zadovoljni. U ovih 30 godina nismo uspjeli formirati pošteno i pravedno društvo. Većina branitelja živi u iznimno teškim uvjetima, nema nikakva primanja, ali položaj udruga i udruge braniteljske po isteku iz Domovinskog rata čine sve da popravi to stanje i pomognu braniteljima. Na današnji dan poslane su snažne poruke s puno emocija. Puni jednog poštenog poštenja, poštenog naboja, muke za poginule branitelje i počast za sve ono što je Hrvatsko vijeće obrane napravilo. I želimo, osim poruke i čestitke,
da smo uz njih, da moramo zajedništvo stvarati zajedno, rad na novim projektima i mogućnostima što nam život stvara i nudi. Ovo danas što smo vidjeli i što smo organizirali, to je upravo ono što smo mi bili u Domovinskom ratu. Znači, bili smo jedinstveni, imali smo zajedništvo. Prelijepo je to izgledalo, ali je bilo sa puno krvi, sa puno poginulih i bez dobrih materijalnih sredstava, gdje smo kroz zajedništvo, kroz Hrvatsko vijeće obrane, obranili svoj hrvatski narod i tamo gdje je obranjen hrvatski narod, tamo gdje je bilo Hrvatsko vijeće obrane, hrvatski narod je dan danas. Na taj dan su dragovoljačke postrojbe koje su temeljene na cijelom prostoru Herceg Bosne, gdje su bili preko općinskih stožera, a općinske stožere u to vrijeme utemeljila Hrvatska demokratska zajednica i to ne smijemo zaboraviti. Da nije bilo Hrvatskog vijeća obrane, vjerovatno ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine, a ni Hrvatske u ovom obliku. Hrvatsko vijeće obrane je utemeljeno 8. travnja 1992. godine kao oružana sila Herceg Bosne. HVO je branio Hrvate, Bosnu i Hercegovinu, ali i Hrvatsku. Ali je važno da je Bosna i Hercegovina na putu prema europskim integracijama, da je nakon raspada Jugoslavije ostala u onim granicama kako su uređene te 1945. godine, priznate Badminterovom komisijom, i važno je da je Bosna i Hercegovina cjelovita. Cjelovitost Bosne i Hercegovine je nezamisliva bez doprinosa Hrvatskog vijeća obrane i mi smo na to danas nakon 30 godina jako ponosni. Nažalost, danas u trenutku omalovažavanja pripadnika Hrvatskog vijeća obrane je pokušaja izvrtanja povijesnih činjenica, svi smo toga svjedoci i moramo učiniti sve da Hrvatsko vijeće obrane ostane i u budućnosti ono što je bilo u prošlosti, da se taj doprinos valorizira, da se cijeni, da se poštuje žrtva koju se dali, i današnji ovaj događaj što se mene tiče punog srca i pluća je jasna poruka svima da smo mi Hrvati tu uz svoje branitelje, uz Hrvatsko vijeće obrane, i da ćemo ostati i živjeti tu. Pripadnici Hrvatskog vijeća obrane kada su se organizirali vjerovali su kako će BiH postati oslonac demokratskog društva, ali danas je ona sve ono što ne bi trebala biti. Država koja negira prava hrvatskog konstitutivnog naroda. Program obilježavanja utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane započeo je polaganjem cvijeća i svijeća na grobu generala Miljenka Miće Lasića u Zarićima kraj Širokog Brijega, kojemu je na današnji dan i godišnjica smrti. Njegovi kolege s ponosom ga se sjećaju. Ključio se od prvog dana u obrani Dubrovnika, znači stona Dubrovačkog zaleđa, i onda kad su preselili sukobi na prostore Herceg Bosne, znači uključio se prije svih. Vojnik bio profesionalaca, kao čovjek ja ga poznajem još od 80. godine dok je vozio kamion veliki, onaj Mak ima on i stric mu. Ja sam tada radio u Kraskamenu, 82. otišao sam u Zagreb, tako da smo se poznavali od 1980. godine. Plemenit, dobar, pun snage, i nije ga spriječio kada je bio teško ranjen, izgubio oko, nastavio dalje. U svim operacijama je bio sudjelovao. Poštivao je hijerarhiju, liniju zapovjedanja, najviše je poštivao i cijenio, evo, do svoje smrti predsjednika svih Hrvata Franju Tuđmana i njegovu lijevu i desnu ruku ratnog ministra obrane Gojka Šuška. A u Mostar je danas stigao i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Prilikom središnje svečanosti u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače odlikovao je zaslužne pojedince kao i zbor na područja Hrvatskog vijeća obrane. Evo što je tom prigodom kazao Milanović te ostali sudionici svečanosti. Odlukom predsjednika Republike Hrvatske za iznimno uspješno zapovijedanje postrojbama Hrvatskog vijeća obrane i sveukupne zasluge u njihovom ustroju, zborna područja Mostar, Vitez, Orašje i Tomislavgrad odlikovani su redom bana Jelačića, a posthumno je redom kneza Domagoja odlikovani general Ivo Lozančić za osvjedočenu hrabrost i junaštvo u ratu, prije svega kao zapovjednik obrane Žepča. Pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, hrvatski vojnici, hrvatski junaci, dragi svi domaćini, sretan vam ovaj veliki dan, ova velika obljetnica, i ja ovdje neću govoriti o povjesnici o kojoj su ljudi koji su govorili i govorili sjajno prije mene rekli puno, možda i sve. Pazit ću na svaku svoju riječ jer znam da je oko nas vaga za točno mjerenje i da će se svaka moja riječ i svaka moja gesta
mjeriti kao prijateljska ili neprijateljska, s naglaskom na ovo drugo, ali ja ovdje dolazim u drugu državu, među svoj narod, među Hrvatice i Hrvate, kao prijatelj. I uvijek kao prijatelj želim da se razvijate, želim da politika ne bude ono što vrlo često kažu za nju da jest, nego jedan koliko toliko častan i smislen posao. I ponovit ću vam, Hrvatska vas zaboraviti neće. Uz vas smo. Živjeli. Ovaj aktualni trenutak traži da očuvamo društvo koje je potpuno neurađeno, neuređeno, neusklađeno, nesavršeno, u kojem ne funkcionira pravna država, u kojoj vas svak može svaki dan zovniti kriminalstvom, nazvati, procesuirati, u kojoj imate bezbroj dužnosnika međunarodnih institucija koje rade klasičan protektorat zadnjih 27 ili 8 godina u Bosni i Hercegovini. Pred nama je puno toga na što ćemo mi odgovoriti i morati odgovoriti. Na miran način. Vrlo jasno da više nikad nemamo ni jedne žrtve u ime hrvatskog naroda da ostvarimo svoja prava u Bosni i Hercegovini. General Vlado Đojić u svom izlaganju osvrnuo se na detaljan put uzroka nastanka i kasnijeg djelovanja postrojbi HVO-a, kao i cjelokupne tadašnje društveno-političke situacije. Osnutak HVO-a imao je legalno i legitimno uporište. Sukladno tada važećim zakonskom okviru Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, koje je omogućavao samo organiziranje svakom narodu, ukoliko ga središnja vlast u Sarajevu nije u stanju zaštititi, a hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je ostao potpuno nezaštićen i bio je primoran na samo organiziranje i na samo obranu. Kako je Hrvatsko vijeće obrane bilo prvo organizirano u obrani Bosne i Hercegovine, u postrojbama se nalazio i značajan broj Bošnjaka pa i Srba, što nas čini najviše multietničkom vojskom u Bosni i Hercegovini, i to je činjenica koju nitko ne može promijeniti, ili bolje rečeno, bez Hrvatskog vijeća obrane ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine. Aktualni ministar branitelja u hrvatskoj vladi Tomo Medved iskoristio je prigodu čestitati na odlikovanjima i zahvaliti što su brojni Hrvati iz Bosne i Hercegovine dali nemjerljiv doprinos u obrani Republike Hrvatske, koja danas može pružiti svoju svekoliku društvenu pomoć. Želim iskazati zahvalu svim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine koji su na samom početku velikosrpske agresije na Republiku Hrvatsku dali svoj značajan doprinos uključivanjem u postrojbe Hrvatske vojske i policije. Hrvatska kao država prati političku situaciju u Bosni i Hercegovini i ustrajni smo u tome da se ublaže napetost. Želimo doprinijeti postizanju dogovora kojim će se osigurati stabilnost i funkcionalnost institucija unutar Bosne i Hercegovine. Danas 2022. branitelja ima svugdje, i onih koji žive ovdje i onih koji su otišli, zadovoljnih i nezadovoljnih. No još jednim činom priznanja svima njima je vraćen dio dostojanstva i povratka povijesnim činjenicama na kojima se danas gradi budućnost, bez obzira na njezin predznak. Nakon sudjelovanja na svečanoj akademiji, Milanović i Čović održali su sastanak na Buni pored Mostara, nakon čega su se obratili i medijima. Drago mi je pozdraviti ovdje našeg predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Zahvalili smo da nas posjeti nama ovdje u Mostaru u sklopu obilježavanja 30. obljetnice Hrvatskog vijeća obrane i svečane akademije koju smo tom prigodom imali. A ono što je također nastavno na to, danas razgovor sa predsjednicima stranaka Hrvatskog narodnog sabora, gdje želimo predsjednika upoznati sa aktivnostima koje danas imamo vezano za aktualnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini, i ono što su nastojanja predstavnika Hrvatskog narodnog sabora, aktivnosti oko izmjena ili dopuna izbornog zakona i sve ono što slijedi vezano za tu aktualnu političku situaciju. Od srca još jednom, evo i na ovaj način, želim iskazati dobrodošlicu i zahvalnost predsjedniku da je danas s nama. Ovdje sam došao u susjednu drugu državu, čiji predsjednik nisam. I ovo je moja poruka, u stvari svima onima koji misle da sam ovdje došao, ne znam, dijeliti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Hrvatska želi da Bosna i Hercegovina bude čitava od Une do Drine, od Save do Neretve, do Neuma, do Ploča koje su u Hrvatskoj, i da kao takva uđe u Europsku uniju. Prije tri tjedna sam se uljudno zahvalio priključiti jednoj inicijativi, pismu koje su potpisali predsjednici država Srednje i Istočne Europe, u kojem su tražili da se Ukrajini trenutno dodijeli status zemlje kandidata.
to baš ne ide preko noći. To je trebalo biti, jel da, velika gesta prema Ukrajini. Tome se naravno protive neke zapadne države, ali Poljska, Češka, Slovačka, Baltičke republike su bile za to da se Ukrajini preko noći da status kandidata. Srbija, kao što znamo, već pregovara o članstvu godinama, dakle to je iznad statusa kandidata na svaki način. Moj uvjet je bio da bih to potpisao, da se tu spomene i Bosna i Hercegovina kao zemlja koja također dobija status kandidata, jer ako može Ukrajina, u redu, onda i itekako mora biti Bosna i Hercegovina, koja je ipak puno sigurnija i mirnija država u usporedbi s Ukrajinom i u sred Europe, nije na rubu. To je odbijeno i ja sam se uljudno zahvalio jer mi to nije bilo prihvatljivo. Dakle, moje pitanje samo glasi, smatra li itko da se tako ponaša neprijatelj Bosne i Hercegovine kao cjelovite države? 30 godina HVO-a svečano je obilježeno i u općini Jajce. Program je pratila naša Branka Jukić. Misom zadušnicom, polaganjem vijenaca te okruglim stolom obilježena je u Jajcu 30. obljetnica utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane. Anto Brtan, Darko Samardžić, Ivan Jakovljević, Tadija Šugić, Stipo Ljubičić, Marko Bilandžija i Ivo Šimunović su posjetili na sveto vrijeme važno za činjenicu u konačnici što je Jajce danas u Federaciji, a ne u Republici Srpskoj. Svi su oni u izlaganjima iznijeli samo dio pripremljenog materijala, dok će ostatak poslužiti kao dokumentacija prigodom izrade monografije o obrani Jajca 1992. godine. Pa žrtva je bila velika, inače mi smo Jajčani se brzo organizirali, shvatili smo šta nas čeka pošto je rat buktio u Hrvatskoj i onda smo na vrijeme napravili organizaciju kako obuku zapovjedništva, tako i komplet politike i komplet općine grada Jajca. Onda smo ustrojili to ratno predsjedništvo, krizni stožer koji je brinuo o svemu. Jakovljević je, po njegovom mišljenju, istaknuo i jednu od najvažnijih činjenica. Mi iz HVO-a smo shvatili šta je cilj te bivše Jugoslovenske narodne armije, odnosno šta smatra Milošević pod tom Jugoslovenskom narodnom armiju. U stvari tu se radilo o velikoj Srbiji. Dok bošnjački dio, kako na državnom nivou, tako i na općinskom nivou, nije imao jasan stav što se tiče Jugoslovenske narodne armije, niti je imao jasan cilj kako i na koji način. Pa čak su išli dotle da su govorili da je to hrvatski i srpski rat, no međutim, vrlo dobro se zna da mi i Hrvati, kao i naša stranka HDZ-a, da smo u većini glasovali za suverenu i samostalnu Bosnu i Hercegovinu. Između 10. i 15. 6. 92. godine dolazi Ivica Čobanac na prostore općine Jajce i Pougarja sa zadatkom preustroja TO-a u postrojbe HVO. On je došao po nalogu tada pukovnika, sada generala Blaškića, i formirane su dakle postrojbe HVO-a ranga bojne, ukupno je formirano 6 na području općine Jajca, a na području Pougarja bila je formirana samostalna Pougarska bojna. U to vrijeme, dakle, taj nacionalni poriv, svijest, zatim buđenje jednog, ajmo reći, poziva da se dođe pomoć u svoj grad, zbog domoljublja koje je u nama živjelo, tinjalo i razvijalo se, i tada smo dakle okupljali Jajčane koji su dolazili iz Hrvatske, Austrije, Njemačke i pripremali se za dolazak u Jajce. Ovom prigodom ćemo se sjetiti tog vremena i svega što je bilo u to vrijeme, a krajem godine, dakle u obljetnici pada Jajca, ćemo govoriti o svemu što se događalo u obrani Jajca. Na današnji dan, prije 30 godina, je ubijen Franjo Ladan Pancer. On je bio policajac, zaustavio je autobus u kojemu su bili srpski vojnici koji su se vraćali s ratišta u Hrvatskoj. Hladnokrvno ubojstvo izvršili su srpski vojnici nakon što ih je Pancer pokušao legitimirati. Njegova žrtva nikada ne može biti zaboravljena.
Nastavljamo s drugim vijestima. Veleposlanik SAD-a u našoj zemlji Michael Murphy posjetio je Banja Luku u kojoj je održao niz sastanaka s predstavnicima vlasti, civilnim društvom te predstavnicima kulturnih institucija. Poručio je kako Amerika nije tu da bi ukidala Republiku Srpsku, ali da postoji zabrinutost zbog poteza vlasti iz ovog entiteta. Nisam ovdje kako bismo ukidali Republiku Srpsku, bio sam vrlo jasan oko toga, za razliku od onoga što ljudi govore. Izrazio sam zabrinutost koja postoji na našoj strani, a tiče se izjava i postupaka koje su poduzimali dužnosnici. Mislim na odluke o povlačenju iz rada u državnim institucijama i uspostavljanju paralelnih struktura u Republici Srpskoj. Na sastancima s predstavnicima vlasti podvukao sam da Amerika podržava teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter zemlje. Naglasio sam da želimo funkcionalne, učinkovite i odgovorne državne institucije u kojima će lideri svih stranaka raditi u dobrome duhu. Izrazio sam nezadovoljstvo time što je došlo do usvajanja zakona o državnoj imovini, jer se kosi s Ustavom i Dejtonskim sporazumom. Ukazao sam na praktične posljedice koje ovakve odluke mogu imati na sve građane. Rat u Ukrajini bukti nesmanjenom žestinom. Željezničku stanicu Kramatorsk, korištenu za evakuaciju civila na istoku Ukrajine, pogodile su dvije rakete, a poginulo je 50 ljudi. Među žrtvama ima i djece. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen stigla je u Kijev gdje će se sastati s ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim. Svoju posjet Ukrajini započela je obilaskom Buče, mjesta blizu Kijeva gdje se dogodio zločin ruske vojske nad ukrajinskim civilima. Moja poruka građanima Ukrajine glasi: oni koji su odgovorni za zlodjela odgovarat će. Vaša borba je i naša borba. Ja sam danas u Kijevu da vam kažem kako je Europa na vašoj strani, poručila je Leyen. Predsjednici Europske komisije u posjeti Ukrajini i Buči pridružio se i šef diplomacije Europske unije Josep Borrell, koji je ponovio da će Europska unija podržati istragu i prikupljanje dokaza o ratnim zločinima Rusije, kako u Buči, tako i u ostatku Ukrajine. Von der Leyen je najviše rangirani zapadni dužnosnik koji je otišao u Kijev nakon ruske invazije koja je počela 24. veljače. Pritisak na Rusiju raste, dodatne sankcije toj zemlji uveo je Japan, a države članice EU-a danas su i formalno potvrdile usvajanje petog paketa sankcija protiv Rusije, koji uključuje zabranu uvoza ugljena, zabranu svih transakcija za četiri ključne ruske banke, zabranu pristajanja ruskih brodova u europske luke i niz mjera kako bi se pojačao pritisak na Moskvu da zaustavi agresiju. Ove sankcije su usvojene nakon zvjerstava koje su počinile ruske snage u Buči i drugim mjestima pod okupacijom. Četvrti je dan Mostarskog sajma gospodarstva. Tradicionalno su dodijeljena priznanja izlagačima za najuspješniji nastup. Ovom prigodom potpredsjednik Gospodarske komore Federacije Marko Šantić uručio je direktorici Mostarskog sajma Dalfini Bošnjak povelju Gospodarske komore. Što se tiče štanda i tog nekakvog dijela, VIP dijela, Abraham Grupa je bila jedna među vodećim, reći ću, iz razloga zato što je uzela aluminijski kombinat, napravila velike projekte, ljudi su se zaposlili, novi ljudi dolaze, planiraju u budućnosti napraviti još puno radnih mjesta i mislim da im je ovo jedno priznanje s naše strane, jer stvarno su se potrudili. Dvije godine je prošlo, imali ste pauzu, kako ocjenjujete ove godine, jeste li vi zadovoljni, je li sve onako kako ste planirali? Pa moram reći da sam jako zadovoljna. Ovakva manifestacija se radi jedno 6 mjeseci. Mi smo krenuli nakon ove godine, znači početkom poslovne godine, i kad smo počeli zvati naše izlagače, još je trajao neki peti val pandemije koronavirusa, svi su bili malo skeptični kako će to biti. Moram priznati da sam i ja bila. Tek početkom drugog mjeseca, to je samo 2 mjeseca do otvaranja sajma, počeli su se izlagači prijavljivati. Ja sam bila zadovoljna u tom početku da samo podignemo sajam, da napravimo jednu dvoranu, da to ne mora biti nešto ko što je bilo prethodnih godina. Evo, ispostavili su se jako dobro i uspješno. Ja sam izuzetno zadovoljna i stvarno, evo, ovih dana se svim izlagačima zahvaljujem što su došli na naš sajam, što su nas podržali, ali moram spomenuti svoje djelatnike, svoj tim koji neumorno radi. Od jutra do mraka su radili, nikad nisu otišli doma, a da nisu taj današnji dio posla završili koji su planirali. Lumina Mostarienzija, povelja koja nosi naziv Svjetlo Mostara,
koje je ustanovila prošle godine Gospodarska komora Federacije Bosne i Hercegovine za izuzetan doprinos u regionalnoj suradnji i povezivanju. Mi smo članica Foruma komora Jadransko-Jonske makroregije koja obuhvaća 9, odnosno 8 zemalja, 4 evropske, 4 zemlje u Evropskoj uniji, 4 koje nisu, i jednostavno ta suradnja je dobila jednu krunu danas, odnosno ovih dana ovdje na Mostarskom sajmu. Forum komora se predstavio sa svojim štandom, napravili smo konferenciju, Mostarski ekonomski forum. 8 zemalja je sudjelovalo na konferenciji sa preko 70 panelista i jednostavno na takav način smo pokazali i da Mostarski sajam, gospođa Delfina, mi kao komora imamo jednu jako dobru suradnju kad su u pitanju povezivanje i u makro regionalnom planu i u čitavoj Evropi. U Mostaru je danas održano svečano otvaranje Akademije za političke lidere. Cilj Akademije je njegovati politički aktivizam kod mladih ljudi koji će zajedno raditi na poboljšanju društvene zajednice. Akademija političkog vodstva Bosne i Hercegovine ima za cilj njegovati politički aktivizam mladih lidera i podržati novu generaciju političara koji će zajedno raditi na poboljšanju svoje zajednice i društva u cjelini. Cilj ove akademije za političke lidere koje pokreće Institut Perpetuum Mobile iz Banja Luke jeste da na jedno mjesto dovede mlade političare iz Bosne i Hercegovine, buduće lidere koji su takvi prepoznati, koji će preuzeti odgovornost i komunikaciju i saradnju jedni s drugima kako bi unaprijedili ovo društvo uopšte. Do sada je akademiju završilo 15 generacija, preko 250 sudionika iz 95 različitih političkih stranaka iz više od 50 gradova i općina iz Bosne i Hercegovine. Ovogodišnja 16. generacija za glavnu temu ima reformu izbornog zakonodavstva. Ove godine smo malo promijenili koncept, nije jedna generacija koja od početka do kraja završava akademiju, nego smo jednostavno imali taj takozvani regionalni pristup, gdje smo imali Banjalučku regiju, Tuzlansku regiju, sad smo ovdje u Mostaru, gdje okupljamo mlade političare, političarke i studente koji su zainteresovani upravo za ovu temu, a tema je sljedeća. Tema je reforma izbornog zakonodavstva u skladu sa ODIHR-ovim preporukama. Dajte da vidimo šta su to zapravo ODIHR-ove preporuke. Dajte da vidimo zašto raditi uopšte na izbornom zakonodavstvu i dajte da čujemo mlade ljude šta oni misle o tome. Da vidimo šta mladi političari misle po pitanju toga. Akademija nastoji povećati razumijevanje mladih u BiH o izbornom sustavu i zakonu, te o eventualnim rješenjima kad se spominju izmjene istog. Kao mlada osoba naravno smatram da je nezastupljenost dosta visoko nivo što se po pitanju toga tiče, jer suočavamo se s dosta teških tema, veoma jakih pitanja na visokoj razini, gdje ima taj neki problem gdje svako ima mišljenja, svako nema obrazovanje. Ova akademija je super stvar i drago mi je vidjeti da toliko ljudi dolaze se obrazuju. Upravo kroz edukaciju, zagovaranje i istraživačke programe poput ovog razvijaju se vrijednosti zdravog života kod mladih ljudi s ciljem stvaranja odgovornijeg i boljeg društva. Došli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala na pozornosti i doviđenja.